Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Znate onaj osjećaj kada vam odluta dok slušate predavanje i vi uhvatite sebe kako crtate po marginama svojih bilježnica? Pa dobrodošli u svijet doodle arta, gdje se te švrljotine mogu pretvoriti u prava umjetnička djela. Doodle art je oblik crtanja koji nastaje bez ikakvog planiranja i crtanja po unaprijed postavljenom formatu. To znači da ne postoji krivi način da se radi doodle, a jedino ograničenje je vaša mašta. Što više vježbate, to će vaša mašta postati življa, a vaši doodle crteži zanimljiviji. Doodling se ne radi samo kada vas uhvati dosada na predavanju. To može biti i koristan alat za brainstorming, jer dok crtate bez ikakvog cilja, vaš mozak se opušta i počinje se igrati idejama. Nekada su najbolje ideje upravo one koje dolaze kada ne razmišljate o njima. Red Bull Doodle Art je mjesto gdje vaši doodle crteži mogu postati nešto više. Sada imate priliku pokazati svijetu svoje kreativne sposobnosti i konkurisati za mjesto u svjetskom finalu u Amsterdamu. Stoga, uzmi olovku, pronađi papir i kreni sa crtanjem. Posjeti redbull.com i prijavi se, jer Red Bull Doodle Art je tvoja prilika da ostaviš svoj trag u bezvremenskoj umjetnosti crtanja. Ne moraš izlaziti samo na ispite. Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i saznaj koja su to najzanimljivija studentska dešavanja. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.